sreća, zadovoljstvo. Ljudi, tuga, za dubom, strah, mržnja, gaženje, strah. Sanja, kad se navikneš bude brzo. Ja se sjećam da baka Zorica trebala mijenjati vrećicu, to je bilo užas. Onda može se sam. Pripomoći sebi do tamo Nemoj sada snimaju. treba nam razlikovati osjećaj popuna. Jako važno i pravi osjećaj koji ne izazivaju opasnost sebi, djeci i druge osobe. Treba jako pokazati osjećaj da ne štetimo sebi, drugima okolo. Isto kako pomoći sebi, drugima, gdje tražiti pomoć. Naprimjer, naučim kako ponašati svakodnevno životne situacije. Možemo pomoći drugima. Svakodnevno život treba ponovno čuvati dobre negativne